inicijativa, praksa je više od pola zemalja koji su bili uplaćeni u suradnji uspostavljanja europskog javnog tužitelja, da o sukobu nadležnosti odlučuje kao što kod nas odlučuje, koja je glavni državni odvjetnik. Gledajte, ja moram sad nešto reći zato što sam išao sam ispitivati da vidim koja igra, koju to igru igra Milanović i koju igru, zahvaljujući njegovim napucima i uvidu u dokumentu koji on ima, nastoji plasirati hrvatskoj javnosti putem načina kako izlažu oporbeni zastupnici. Dakle, sada, en satu for dummies, da shvatimo o čemu se radi. NATO ima aktivnost koju je prihvatio Milanović u Washingtonu na samitu povodom 75. obljetnice NATO, koja se zove NATO-ova aktivnost sigurnosne potpore i osposobljavanja koga? Ukrajine, jer je napadnuto Rusije i ukrajinskih vojnika. Pravni dokumenti NATO-a, ako smo tražili, ja to vidim detaljno, ja sam to baš čitao, svi možda vidi malo u čemu je catch, tu je catch. Jasno kažu, potpora Ukrajini kroz NATO ne znači uvlačenje bilo koje saveznice ili članice NATO-a u rat sa Ukrajinom. Teza Milanovića i njegovog Miljenića da mi time pomačemo nekako zaračene strane, da pak ulazimo u sukob sa Rusijom, nešto ona pravno je anulirana mišljenjima pravne službe NATO-a i saveznice. To je broj jedan. Time opada teza da je to nekakva ratna misija. To nije ratna misija, to je potporna aktivnost. To je broj jedan. O tome odlučuju hrvatski zastupnici. Oni uskratili su vlastnosti. Drugo, prema odluci koju je vlada predložila Hrvatskom saboru, hrvatski vojnici, to jest častnici, u prvoj fazi njih dvoje, išli bi isključivo na teritoriji saveznice. Saveznica je u ovom konkretnom slučaju Njemačka. Oni bi bili poslani, ukoliko Sabor odluči njih dvoje, u Wiesbaden, u državu Hessen, u Njemačku. I ne mogu ni na koji način ići van država saveznica NATO-a, tamo gdje smo napisali odluci Sabora, za svaki drugi transfer hrvatske vojske u neku drugu zemlju je potrebna odluka Sabora. Neće se dogoditi da mi sad pošaljemo dvoje ljudi u Njemačku, pa da oni budu u nekakvoj hijerarhijskoj situaciji sa nekim častima. Američki, njemački, bilo kome koji zapovijed, on mi sad kaže, e sad ti sutra iduš u Tarkiju. To se ne može dogoditi zbog takozvanog nacionalnog ograničenja, o čemu jučer jasno provjestio i ministar Anušić, načinu glavnog stožera Kuna. E sada, zdravo razumski, razmišljamo malo. Ako je NATO-ova aktivnost, potporna aktivnost čega? Naoružanja i osposobljavanja koga? Ukrajine, ukrajinske vojske. Logično je, kao i što je sad slučaj, Hrvatska poslala 11 paketa površina. Mi smo ih poslali poštom. Mi su bili teleportirani. Jer ih je neko odnio. Ko ih je odnio? Nisu ih saveznici. Odakle su saveznici? Iz NATO. A tako će i ovdje i ova ansatu aktivnost imati nekoliko časnika za vezu koji će sigurno biti upitni. 100% će biti upitni. To ne znači da je ansatu aktivnost u Ukrajini. Oni su tamo da bi se nešto što se dovede u članice NATO-a iz daljih zemalja, prebacilo u Ukrajinu. Ako je to cijelo vrijeme Milanovićevo inzistiranje i ovo nadmudrivanje koje traje u Saboru, da li će neki drugi saveznici imati neke časnike za vezu koji će zbog prirode aktivnosti, pa neće oni to oružje otpremiti, ne znam, u Bangladeš. Ti će ga otpremiti, će u Ukrajinu. NATO i danas ima svoje predstavništvo u Kijevu, u kojem radi, ne znam, 50-ak ljudi. O čemu mi govorimo? Što je tu problem? Pitanje strateško za Milanovića i za oporbene zastupnike. Gospodo, jeste li za Zapad ili ste za Istok? Jeste li za saveznike i potporu žrtvi ruske agresije koja je Ukrajina? Ili ste za jednu podlu, slabu, kukavičku, nikakvu politiku koju zagovara Milanović, to je da se maknemo od toga pravimo nevješti, jer se ne bi štelo nevješati, jer se ne želimo zamjeriti kome, Putinove Rusiji koja je agresor na Ukrajinu. To je cijela bit. I zato nema nikakvog opravdanja, ni političkog, ni sadržaja, ni moralnog, za oporbu da ne podrži odluku koju vlada predlaže Hrvatskom saboru, zajedno s ovih drugih 12. Ona neka glasaju protiv svega. Zašto bi podržao odlazak, recimo, u Poljsku? Zašto bi podržao odlazak na Kosovo?
ili ne znam koju drugu misiju, ista im je stvar. Dvojici častnika koji će sjediti u nekoj njemačkoj vojarni u Viz Badenu, sigurno neće dobiti ništa. Prije će se dobiti nekome koji ide na Kosovo ili koji ide, ne znam, u neku drugu misiju, kao što bio ovaj častnik koji se jučer vratio iz Libanona, koji je bio u Uniferu, taj je mogao nastraditi. Razumijete, znači on nije, nema ovdje ničeg drugog, nego političkog stava koji mijenja, to je Milanovićev stav koji slijedi od štoporba, strateško je Hrvatske. Ako je strateška orijentacija Hrvatske godinama bila NATO, Europska unija, zapadni krug saveznika i partnera, ako želimo pomoći Ukrajini kao žrtvi agresije, onda nemamo dilemu. Ako imamo dilemu i još lažno predstavljamo to hrvatskom narodu da postajemo, ne daj Bože, zaračena strana ili neko koji izravno involvira u rat, onda lažemo hrvatsku javnost, uvjeravamo medije da rade ankete, šaljamo li hrvatske vojnike u Ukrajinu, što je potpuno laž. Vidite kako se on iskoprcao, odnosno nastoji se poprcati jučer da on to nije rekao. A nego di će biti povezana aktivnost koja se zove NSATU, a U je Ukrajina. Pa ne idu u Ameriku nazad. Ako je to problem, evo, sad znaju sve.